Sabor sutra glasuje o državnom proračunu. Njemu nisu predviđena sredstva za sindikate koji žele ostvariti povećanje osnovica plaća koje im je 2009. godine obećala vlada Ive Sanadera. Premijer Orešković danas im je poručio da gotovo 2 milijarde kuna u proračunu nema. Sindikati sutra počinju pregovarati s vladom. Premijerovi vladini zaslanik na pregovorima sa sindikatima je Božo Petrov. Polazišna točka vlade potpuno je jasna. Novca nema. Može li se naći 1.800.000 kuna za sindikat? Trebamo pregovarati. Mislim, situacija u proračunu nema ove godine. To svi znamo. Ove godine je teška godina, ali da ćemo naći ja sam uvjeren u ovu soluciju. Još 2009. godine policajcima, učiteljima, medicinarima i ostalim javnim i državnim službenicima obećano je povećanje plaća. Da se osnovica vraća za 6% onog trenutka kad se ispune uvjeti, a to je rast BDP-a u dva kvartala za 2 i više%. Ta pozicija je vrlo jasna. Svi očekuju kompromis. Naravno, postavlja se pitanje da li to treba baš biti iz državnog proračuna ili je možda moguće iz nekog drugog izvora. Ali to je sad na pregovaračima, dakle da pronađu rješenje. Ako ima volje, onda će se sigurno naći rješenje. Krajem godine ističe i sindikalni kolektivni ugovor, tako da i vlada, ali i sindikati imaju svoje argumente za ove pregovore. Novac ovaj puta mora biti. Prema tome jasno je da jedna obveza koja je potpisana 2009. godine, pa onda prolongirana 2011. sad je došla na naplatu. Prema tome, sad je konačno prilika da je taj odgođeni sindikalizam dadne nekog učinka. Pregovori koje će voditi Petrov trebali bi zadovoljiti sve i izbjeći tužbe i prosvjede. Na kraju, ja sam vjerujem da trebamo vidjeti situaciju i na koji način možemo milijardu 800 ove godine nema, to svi znate da nema u proračunu. Ali kako sam već par puta iskoristio onu priliku, da samo kad gledam, mogu rating prodići, samo da rating se podigne, to je 1,5% bi mogli uštediti u kamati, to je 1,5 milijardi kuna. Tako odmah tu imamo onda priliku da možemo opet početi povećati standard života svim građanima. Mi smo čekali 7 godina da BDP poraste, da se ispune uvjeti iz sporazuma i onda se sad opet slušamo argumentaciju da treba pričekati neki drugi vremenski period da bi se to realizirao. Dakle, koja je garancija da će se to uopće riješiti? Novca nema, poruka je vlade, štednja države obvezna i zbog europskog prekomjernog deficita u vladi se nadaju da će sindikati argumente prihvatiti.